Došašće ili advent znači svećani dolazak. Došašćem počinje liturgijska ili crkvena godina. Ona se slavi 4 nedelje prije Božića. Bogoslužje adventskog vremena poziva nas na pripravu za božićne blagdane, u kojima se slavi prvi Kristov dolazak. To je vrijeme ozbiljne priprave, i to ne samo za božićne blagdane, nego i za milosni Kristov dolazak u sadašnjosti, za pojedinačni susret s Kristom u času smrti i za onaj konačni zajednički susret na koncu vremena. Došašće je ujedno i vrijeme radosnog iščekivanja Krista, jer On k nama dolazi kao spasitelj i otkupitelj. Došašće karakterizira ozbiljna priprava ili pokora i radosno iščekivanje, a to su ujedno i karakteristike kršćanskog života uopće. Kršćanski je život zaista vrijeme pokore i radosnog iščekivanja. Kršćanin se ne zaustavlja na Kristu koji je jednom došao i koji je prisutan u svijetu, nego stalno nastoji biti pripravan za daljnje Božje djelovanje, osobito ono konačno. Za kršćanstvo je bitna vjera i nada u budućnost. Kršćansko iščekivanje budućeg života nije pasivno, nego aktivno. Kršćanin nije bjegunac u ovom životu, već putnik u vječni život. Stoga ovaj život izgrađuje i unapređuje zajedno sa svojim suvremenicima, ali i sa vjerom u budući život koji je već započeo. Tako kršćanin, postavljajući Krista kao središte povijesti, kako ispunjuje Božjih obećanja, kako budućnosti čovječanstva i kao nadu slave, osmišljava čitavu ovozemnu stvarnost i pokazuje na ono novo i posljednje što je cjelokupno. Stvorenje ustrajno iščekuje. Sve se to izražava slavljenjem i običajima adventskog vremena. Ono što bi se moglo, moralo i danas činiti u svim kršćanskim obiteljima kroz došašće jest i zajednička molitva, čitanje Svetog pisma, pristupanje sakramentu pokore, pomaganje siromaha, iskazivanje drugih dijela milosrđa. U našoj pripravi mogu nam pomoći sljedeće molitve. U ovom svetom vremenu, o Bože, nastojat ćemo biti sabranih misli da se tihom pobožnoću pripravimo za dolazak Tvoga Sina. Dođi, Spasitelju moj, te me rasvijetli i ogri. Dođi, vječni živote, i oživi me. Gorim od želje za Tobom. O presveti, kao što od želje gorjeli patrijarsi i proroci, iz sveg srca uzdišem zajedno s njima. Rosite nebesa, oblaci, dažite pravednika. Otvori se zemljo i rodi nam Spasitelja. O poglavice mira, daj da k nama dođe kraljevstvo Tvoje, kraljevstvo pravde, istine i mira. Dođi, Gospodine Isuse, amen. Kako bi mi trebali razmišljati? Gospodine, Ti gledaš kako ovaj narod s vjerom iščekuje blagdan rođenja Gospodnjega. Podaj
molimo te da radosno dočekamo veliki dan našeg spasenja, te ga ove godine svečano i veselo proslavimo. Po Kristu gospodinu našemu. Amen. Psalam 80. Pastiru Izraelov počuj, ti što vodiš Josipa ko stado ovaca, ti što sjediš na kerubima, zablistaj pred eufarijama, Benjaminim Mašenom, probudi silu svoju, priteci nam u pomoć, Bože obnovi nas, razvedri lice svoje i spasi nas. Nećemo se više odmetnuti od tebe, poživi nas i mi ćemo zazivati ime tvoje. Gospodine Bože, nad vojskom obnovi nas, razvedri lice svoje i spasi nas. Amen.